govori vam vaša diva. Davno to bijaše. Pričalo se da sam najljepša u rami. Danas moja ljepota živi u vama, sestrice moje i Kršna braćo. U vašim očima zrcale se još vode i livade moje mladosti. Dišem s vama miris rana. Čujem vašu pjesmu. Čas prkosnu, čas tužnu. Hvala vam što ste došli u Vram planinu i pohodili svoju divu. Tako bih voljela da vam moja priča pomogne, da okrilatite ljubavlju, da zagrlite život, svoju braću, svoje sestre, svoj život, svoju djecu i ovu svoju zemlju. A ovo je moja priča. Moji roditelji Luka i Luca izmolili su me kod Boga kao dar. Ja sam i odrasla kao dar. Kad sam prvi puta mogla razumjeti što nam je frater pripovjedao na zidinama spaljene Gospine crkve u Rami o ljubavi Isu Krstovoj, njemu časti dika, u moju dušu se nastanilo nešto što me pratilo kamo god bih išla. Kad bi čuvala ovce, kad bih tjerala zahumski ječam u mlin na Rami, kad bi pjevušila s prijateljicama na bunaru. To nešto, dublje od osjećaja, čarobnije od glasa, jače od glazbe, govorilo mi je. Diva, ti si voljena. Diva, ti si slobodna. Bilo je ugodno živjeti s tim glasom u sebi. Ponekad bih mu prigovorila, rekla bih. Kako to da sam slobodna, a sve je moje poniženo? Glas bi nadjačao. S glasom i ja sam jačala. Postajala sam sve ljepša. Postajala sam sve snažnija živjeti ljubav i slobodu istovremeno. Kako nas i naš Isu Krst uči, njemu čast i dika. Moje su me prijateljice držale malo čudno zbog ovog unutarnjeg razgovora koji sam im povjerila. A sve se ovo razriješilo naglo. Susrela sam zlo u liku Tahirbega. On me ubio. Ubio me jer sam cvala cvijetom koji nije mogao gledati živa. Pričat ću vam kako se zbilo. Još u doba moje bake svaka ramkinja sanjala se udati u obitelj Kopčića. Bili su plemići, imali svoj grb s crveno-bijelim šahovskim poljima, a preko njih ptica kovac. Odjednom sve se promijenilo. Njihov djed bio je pohlepan, pa je negdje u tuđini pomogao turskoj vojsci da pobjedi kršćane. Za uzvrat od sultana dobio je čudnu nagradu. Sve je trebalo pripasti njemu što objaši na konju za jedan dan. Obilazio je tako u galopu čitav dan Duvanjsko polje, a kad se vraćao u Ramu, na doma Kopčića srušio se mrtav on i njegov konj. Svi kršćani čudili su se i tugovali što se ova plemićka obitelj zbog imetka i sile odrekla svoje duše, udaljila od Isu Krsta njemu čast i dika. Njihov brat Matija, koji je u ime obitelji trgovao s Dubrovčanima, kad je čuo da su mu braća pogazila Isu Krstovo ime, umro je od tuge u Dubrovniku.
Eno mu i danas groba u klaustru male braće u Dubrovniku. Tako je moj ubojica rastao u blizini pogažene ljepote, u strahu od pitanja i s prezirom prema sjećanju. A mogao je i on, kao naš kum Arslanaga iz Varvare, koji me kao svoje dijete pazio i čuvao, i na drugi način pročitati Isu Krstovu poruku, njemu časti dika. Da je svako voljen, da je ljubav jača od svačije smrti, da sve što ljubav rađa postaje dio neba. No, moj ubojica je stid zamijenio bahatošću, pokajanje novim zlima, radost u vladanju mrtvim stvarima. A ja sam bila živa i lijepa. Ja sam napunila ramu radošću, ali on je htio nešto što ja nisam. I kad me ubio, ništa nije dotakao od onoga što ja jesam. Ležim ovdje stoljećima u Vram planini, slobodna nedodirljivom slobodom i voljena ljubavlju što preporađa. Eto, to je moja priča, draga moja braćo i sestrice. Moja priča miriše dušo moga naroda, a zna je i nebo, jer kako bijaše onda, tako i sada i navik vidi. Zlo u mraku ima oči, a na svjetlu oslijepi. Kad odeš s moga groba, upali životom koje je svjetlo da ljubav progleda. Voli vas vaša diva, voli vas dušom svih naših mučenika. Volim vas ljepotom svih naših svjedoka, ljubavi i slobode. Neka vas vas da snaži ljubav gospodinova, njemu čast i dika po sve vike vikova.